Naselje Jelas 24 godine poslije, kišno i tmurno vrijeme njemo podsjeća na današnji dan 92. Bila je nedjelja. Od ranog jutra meta srbočetničke vojske bio je grad i susjedna sela. Čak 5 puta toga dana zasvirala je uzbuna za zračnu opasnost. Na meti se našao i Jelas, i to baš kuća u kojoj je spas od bombi odlučilo potražiti nekoliko obitelji. Kao novinar tadašnjeg Radio Broda, tamo se našao i Silvio Stilinović. Najdomljivije je zapravo ta strašna tišina, gdje čuješ samo tu i tamo neko kukanje za pomaganje, što je razumljivo naravno, ali najdomljivije je stvar ti ljudi koji su pokušali doći do žrtava, koji rade u takvoj totalnoj tišini, samo čuješ razgrtanje crijepova. I onda stravična spoznaja, u podrumu nema preživjelih. Taj jedan muk prije eksplozije osjećaja kad shvatiš da se zapravo sve radi uzalud jer nema više nikoga živog, na primjer u toj kući na Jelasu, je ta strašna razarajuća, mi smo to zvali krmača, ali ima to neke svoje stručne nazive, dakle pobila doslovce nekoliko obitelji. Tog 3. svibnja poginulo je čak 16 naših sugrađana. Naš vozač hitne pomoći Ivan Aganić je poginio na Jelasu jer je doveo ekipu na posao i bomba je pala neposredno uz kombi. Od 16 mrtvih, 6 djeca. Isti dan 60 ranjenih, od toga 30 teško. Od travnja do listopada 92. žrtve napada iz zraka i susjedne Bosne stizale su gotovo svakodnevno. Na stotine i stotine života spašeno je upravo u Brodskoj bolnici. U tom periodu je primljeno oko 5000 i nešto ranjenih. S tim da je samo u svibnju i kolovozu bilo preko 1000 ranjenih u jednom mjesecu. Dakle, to su bila vrlo, vrlo teška i ozbiljna vremena. Teška i ozbiljna vremena u kojima su unatoč užasu i naizgled kaosu svi davali svoj doprinos u obrani grada, spašavanju, informiranju, činili sve da grad unatoč ratu živi. Čak je bilo dana kad smo znali primiti preko 100 ranjenih. Najteže je bilo funkcionirati onda kad u kratkom roku dođe velik broj ranjenih. To je onda bilo najteže, ali mislim da smo bili zbilja dobro organizirani. Moramo se opet vratiti i spomenuti tog našeg Željka Moževića koji više nije s nama, on je tada bio urednik Hrvatskog radija Broda. Ali on je nama to vječno tupio. Sve se mora zabilježiti, svugdje se mora otići. Tek poneka oštećena fasada poput ove na zgradi bolnice podsjeća na Domovinski rat. Danas ljudi mirno šetaju Savskim kejom. Prije 24 godine strahovali smo pri pogledu na suprotnu stranu Save. Zgrade su se obnovile, ljudi djelomično zaboravili ratne strahote, no cjelokupno društvo nije poduzelo gotovo ništa kada su u pitanju civilne žrtve rata. Još uvijek život djeteta ne vrijedi jednako, još uvijek ruka i noga ne vrijedi jednako i to je ono za čega ćemo se nastaviti boriti dalje. Trenutno slovo zakona uvodi rigorozni imovinski cenzus pri ostvarivanju prava. I to je ono što želimo da se makne. I onaj ko ima novaca i onaj ko nema novaca izgubio dijete i ta naknada mora biti jednaka. I to je nešto što je strašno. Trebamo samo zatvoriti oči i pomisliti da su nam sad djeca na igralištu i da će sad ovaj tren pas tamo bomba i da će ubiti tamo nevinu, najnevinniju djecu. I da nakon toga nikoga više neće biti briga. Nikoga više nije briga što se dogodilo i što se događalo prije 24 godine u Slavonskom Brodu. Spomenik svoj djeci Hrvatske poginuloj u ratu uz pomoć inicijative Ministarstva branitelja je gotov, no njegovo svečano otkrivanje još čekamo. U međuvremenu čekati su prestali mnogi da se licu pravde privedu zločinci. Žrtve Slavonskog Broda nemaju ni pravedno ni nepravedno suđenje. Pa da je neko rekao, evo, oslobađamo, ne znam, generala ovog ili onog srpske vojske, ali je bitna stvar da je došao na sud i da je neko podigao optužnicu za te ljude što su poginuli, za te klince koji su poginuli, koji su na kraju krajeva cijela jedna generacija, se možemo reći da je zbrisana, što poginula, što
je bila izgubljena u tom ratu i nisu imali pravo djetinjstvo. E, za to treba neko odgovarati. Do danas nije, jer ljudi poput Svetozara Sjelasa, koji je u jednom trenutku izgubio troje djece, ili gospođe Marije koja je izgubila Ivanu i Marka, i dalje žive u ratu i neće ga nikada zaboraviti. Životi tih roditelja koji su izgubili dijete nikada neće biti isti. Iskreni osmijeh s njihovih je lica trajno izbrisan.